Dragi građani grada Zadra, u trenutku dok i drugi obećavaju, mi radimo danonoćno. Evo došli smo pri kraju ovog velebnog zdanja, dječjeg vrtića Radost u Bokanjcu, koji je nadograđen, sad imamo i jaslice. Sva dica sa ovoga područja imat će di pričekati svoje najdraže, svoje roditelje. Ovaj vrtić otvorit će Mario Nikpalj, predsjednik omladine i mladeži Nezavisne liste Promijenimo. Vrtića za našu djecu. Uz ovaj vrtić mi otvaramo i novih 30 radnih mjesta. Tete će raditi 20-ak, djece će oko 200-ak djece će biti ovdje. Biće 20 teta koji će raditi i čistačice i kuvarica. U tri smjene. Ovo sve radimo za boljitak Hrvatske i da naša djeca budu...